sustave, a s druge strane fizička dostava, opskrba, trezoriranje, pohrana, punjenje bankomata, dakle sva ona logistika koja je potrebna da se jedan ovako veliki logistički zahvat desi. Dakle, mi smo u zadnjih godinu dana uložili silan trud i silne sate i dane i mjesece rada kako bi ovaj projekt uspio. Želimo ga privesti kraju i svjesni smo svih logističkih izazova koje su pred našim ljudima iz tvrtke Čeri Fina gotovinski servisi. Dakle, to su ova vozila koja vidite, na kojima piše Fina GS, koje opskrbljuju sve poslovne banke, pune bankomate, uzimaju su viške iz trgovačkih lanaca, benzinskih postaja, linije, svega ostaloga. Cijeli Finin sustav je spreman za euro, pripremali smo se dugo za ovo. Očekujemo da ćemo euro uvesti uz sitne probleme koji se eventualno mogu javiti, koje je malo prije kolega Čuo o njima govorio, ali vjerujem da ćemo na opće zadovoljstvo i građana i poslovnih subjekata završiti jedan ovakav izredni zahtjevan logistički